Zabrinuta lica roditelja čija djeca koriste školski prevoz najbolje oslikavaju trenutnu situaciju u osnovnoj školi Petar Kočić u mjestu Sitnica u opštini Ribnik. Kap koja je prelila čašu bila je informacija rukovodstva škole da je minibus koji je redovno odvozio djecu u kvaru, a za njega su saznali dan pred početak nove školske godine. Također ih brine da škola još nema nastavnika na predmetu matematika. Za odgovornu osobu smatraju direktoricu škole Stojanku Dakić. Dobro jutro, ja sam Nedeljka Bjelić, dolazim iz mjesta Bunerevi, tačnije Gornje Ratkovo. Pa do problema je došlo tako što nemamo prijevoz naših učenika, s tim da smo obavješteni dan prije početka škole da je naš kombi u kvaru. A kvar na kombiju je otkriven 11. maja. Roditelji nisu bili uopšte upućeni, nisu obavješteni ni o čemu do samog početka školske godine. Šta je do sada urađeno da se pokuša riješiti taj problem? Evo vidjeli smo novi kombi, jutro se dovozio nekoliko djece. Jeste, pa imamo taj drugi kombi, to je tačnije pomoć koju je načelnik opštine kada je saznao za ovaj problem našeg školskog kombija, što znači da je i on saznao kad i mi, uopšte nije prije blagovremeno bio obaviješten, izašao nam u susret i dodijelio nam taj kombi kao ispomoć za vrijeme koje je naša direktorica škole Stojanka nama obećala za nekih 7 dana rješenje na našem kombiju. Jer stvarno ovo je kombi sa 8 sjedišta, a mi imamo u jednom pravcu 17 učenika koji trebaju da dolaze u školu. Kakvo je to opterećenje za vas roditelje i kakve vam to probleme stvara ujutru? Pa to je jako veliko opterećenje, s tim da smo mi ovdje svi poljoprivrednici, da se bavimo stočarstvom. Mi prvu sedmicu smo dogovorili se da ćemo da vozimo našu djecu dok se dođe do rješenja. Međutim, mi smo se dogovarali između sebe roditelji kako ćemo, šta ćemo, uspijevali smo, s tim da smo se mi kući vraćali u 10-11, a mi svi živimo od stoke, to ne može da razumije da mi smo u autu, da vozimo. Čeka nas to da nahranimo, da završimo. Veliko je to opterećenje i veliki problem. Koga ste sve upoznali sa problemom, odnosno kojim institucijama ste se obratili? Pa obraćali smo se, prije svega krenuli smo od direktorice da nam ona objasni zašto je kasnila, prije svega da nas obavijesti. Pa smo onda se obraćali našoj opštini, odbornicima, načelniku. Ministarstvo smo slali isto mail, dopis, kako se već zove. Predsjednica Željka Cvijanović, koja uopšte nije iz njenog kabineta odgovoreno na naš mail, na naše molbe, žalbe ili kako već. I tako, uglavnom išli smo redosledom, sve smo obavijestili koje smo smatrali da trebamo da obavijestimo. Koliko je otprilike roditelja došlo jutros ovdje na ovaj skup, jer vam ovo prvo okupljanje? Ne, nije prvo okupljanje, mi smo već ovako dolazili s tim da smo obavještavali našu direktoricu škole da nam se odazove na sastanak, da porazgovaramo. Prvi put je bio naš sastanak 8. septembra, kada smo tražili rješenje da vidimo poslije te prve sedmice. Nama je direktorica obećala u roku 7 dana da će nas obavijestiti da li je uspjela da riješi to. I rekla je, mi smo rekli da ćemo napraviti štrajk, da ćemo se žaliti. Ona je rekla, ja ću biti s vama na čelu kolone, evo roditelja iza nek to potvrde. Eto, jutro se je obavještena isto za ovo okupljanje. Ja sam jučer bila u školi na roditeljskim sastancima svoje djece, pošto ja ovdje imam 3 učenika, ako Bog da u septembru sljedećeg godine i 4. Uopšte nismo ništa pojma imali, niko nam ništa nije rekao. Međutim, sad smo obavješteni da je direktorica u izolaciji. Tek jutro smo čuli, tako da, eto, nije se pojavila. U osnovnoj školi Petar Kočić potvrdili su nam da direktorica škole jutros nije došla na posao jer se ne osjeća dobro, te da protest roditelja smatraju nepotrebnim, imajući u vidu važeće epidemiološke mjere. Također navede da su uz pomoć opštine Ribnik pronašli alternativno rješenje u vidu kombija koji prevozi 39 đaka do škole. Dobro jutro, ja sam sekretar osnovne škole Petar Kočić na Sitnici, Spasa Topalović. Što se tiče ovog kombi prevoza, mi ne vidimo neki problem. Naš postojeći kombi je na popravci u servisu. Tu smo kontaktirali ministarstvo, pošto je kombi u vlasništvu i ministarstva, i oni su izrazili volju i želju da nam pomognu. Međutim, u pitanju je veliki kvar, pošto kombi ide po tim neprohodnim područjima i svugdje bukvalno idemo od kuće do kuće, baš iz tih razloga.
i došlo je do tog velikog kvara. Kvar iznosi negdje blizu 8.000 da se sanira i do sada smo uložili u kombi blizu 8.000. Zahvaljujući načelniku opštine dobili smo zamjenski kombi, imali ste priliku da ga snimite. Znači, taj zamjenski kombi jeste nešto malo niži, isto je 8+1 kao i naš. I savršeno dobro, djeca redovno pohađaju nastavu, znači ne vidim nikakav propust po tom pitanju. Znači, redovno se na nastavi kombi obavlja, ide čak duplo na neke maršrute, rute puta. Znači, apsolutno pokriven je svaki đak, znači svako dvorište, bukvalno im ide u dvorište. Možete i lično da se uvjerite. Roditelji zamjeraju rukovodstvu škole na sitnici što ih nisu na vrijeme obavijestili za nedostatak nastavnog kadra iz matematike i da od svojih zahtjeva neće odustati dok se ne vrati komforniji autobus, jer ovako više ne mogu dozvoliti da njihova djeca na nastavu čekaju ispred škole umjesto u školskim klupama. A ovo je, možemo reći, za djecu još veći problem. Časove matematike djeca nemaju, oni tu igraju fizičko. Jučer gledam, trče djeca, pitam, djeco šta imate? Kaže, imamo matematiku, igraju se, nemaju nastavnika nikako od početka školske godine. To je jako veliki problem za djecu i veliki zaostatak u što se tiče provođenja nastave, jer oni svi sedmično imaju dosta časova matematike. 5 časova matematike. Jutros nam je sekretarica, odnosno sekretar škole, potvrdila da su pronašli nastavnika matematike i da je taj problem riješen. To je moguće da je jučer riješen problem poslije naših roditeljskih sastanaka, jer to nam je bila glavna tema, problem sa nastavnikom matematike na roditeljskim sastancima. S tim vjerovatno da poslije tog sve kada je završen naš sastanac, razgovor, da se pojavio taj nastavnik. Po vama, kako bi se mogao riješiti problem prevoza, šta da se uradi i ko je tu najodgovorniji da riješi? Pa znate kako, ja stvarno mislim, moje lično mišljenje, a i mojih prijatelja, drugara, ovo smo svi smo ljudi sa istog mjesta, komšije, rodbina, da je tu ipak najodgovornija direktorica škole bila. S obzirom da je trebalo na vrijeme da obavijesti ako školski budžet ili kako to već ide nema novaca, ako ministarstvo dalo odgovor da nema novaca za popravku kombija, zašto nije na vrijeme obavijestila u opštinu našu načelnika, odbornike? Mi smo od njih svi dobili odgovor da oni uopšte nisu bili obaviješteni do početka školske godine, kao ni mi roditelj. O kakvom se vozilu radilo vaš prethodni kombi koji je vozio? Koliki je njegov bio kapacitet mjesta? Pa 9+, da. Je li on ispunjavao obaveze? Pa ispunjavao je obaveze, mislim, sa obzirom na ovaj kombi i sa obzirom ko zna šta će nas dočekati. Mi smo stvarno povjerenje u našeg vozača, naše djece već duži niz godina, svi ovdje roditelji, kao da ih mi vozimo. Jako smo, da. Da, što se tiče kombija, mislim, bili smo zadovoljni, bili smo sigurni. Sad jako, ja imam djevojčicu, znači drugi razred, ona kreće 6:30 ispred kuće, ona još uvijek spava dok ulazi u kombi. Onda ovdje dolazi 6:45, nastava počinje u 8. To je za malo, mislim za svu djecu, ali za malu djecu je to veliko opterećenje, s tim da oni gube koncentraciju na časovima. Oni već drijemaju, oni zijevaju, oni... To je stvarno, mislim, djeca su nam prioritet ovdje. Koliko puta mora ovaj mali kombi da dovozi djecu, da bi dovezao svu djecu? I koliko je djece trenutno koristi prevoz? Pa što se tiče dole našeg dijela gdje dolazi po djecu, mi u jednom pravcu imamo 17 učenika. S tim da se on mora vraćati 2 puta da ih pokupi. Sve. Imamo gore isto Čađavica, mislim ima tu sve ukupno učenika ima 39 koji se voze prijevozom školskim. I 20 učenika koji su tu blizu. Znači preovladava taj broj učenika u školi koji putuju, koji su putnici. Dobro, evo još vaša poruka za sve roditelje poput vas koji vode istu bitku i koji su ostali u svojim domaćinstvima, ne napuštaju, ne idu u velike gradove. Kako gledate na ovu sliku i poruku koju ste dobili od rukovodstva škole? Pa ništa, ne znam šta da kažem. Mi smo kao roditelj, ne samo ja kao pojedinac, nego svi ovdje ogorčeni i razočarani. Mi smo ostali ovdje, znači u našoj zemlji, na našim ognjištima, što se kaže, da odgajamo svoju djecu, da ih školujemo. Mjesto da budemo podstaknuti, da veću volju imamo za to sve, mi evo razočaramo.
nemamo podršku, nemamo ništa, apsolutno. Čak smo ovaj, u mnogo situacija bili, kako da kažem, dešavalo se na sastancima savjeta roditelja i ja sam ovdje u ovu školu išla ja 9 godina, a već 8. razred mi je najstarija kćerka, još sad sam i školujem već 8 godina. Ovo je jedan period kad u ovoj školi nikad gore bilo nije. Što se tiče prevoza, svi đaci su pokriveni, znači i područno odjeljenje Čađavica i centralna škola u Sitnici. Znači, apsolutno svaka kuća, imate tu i vozača pa možete i sa njim obaviti, znači apsolutno svaka kuća je pokrivena. On bukvalno ide od kuće do kuće i tu djecu kupi i prevozi. Baš iz tih razloga što je jako teško područje, pogotovo u zimskom periodu. Znači moramo svi voditi računa da toj djeci bude što bolje organizovani uslovi što se tiče rada u školi. Što se tiče, mi smo imali sad ovaj, u augustu sve te konkurse, popunili smo sva radna mjesta, međutim, evo, ovaj, malo nam je zapelo za nastavnika matematike, javili su nam se neki ljudi, pa ćemo, evo, pustili smo i konkurs ponovo, javila se djevojka koja predaje matematiku u tehničko-tehnološkoj školi u Banjoj Luci, njoj prestaje ugovor naredne sedmice, pa je rekla da će doći da obavimo razgovor i ja se nadam da će i to da se završi. Šta mislite, šta je razlog ovakvog bunta roditelja u ovakvom teškom vremenu po vama? Zašto takve reakcije i zašto takvi pozivi na društvenim mrežama? Pa znate kako, ovdje su roditelji inače, čini mi se, naviknuti. I mi kao upravo škole smo im omogućili taj neki lagodniji život po pitanju kad se odvozi dovoz đaka. Vi znate da u gradskim područjima da se roditelji organizuju, da se djeca prevoze bukvalno iz kvarta u kvart. Međutim, oni se prvi put sad u životu susreću da trebaju da dovode u svoju djecu pred školu, što njima oduzma vrijeme i vjerovatno je to razlog ovaj, tog bunta, evo kako kažete bunta, vjerovatno je to razlog nezadovoljstva tih roditelja. Još nam recite koliko je trenutno đaka u ovoj područnoj školi, koliko je kadra? Pa da vam kažem, sve skupa, ovaj, konkretno ne mogu vam dati cifre, ukupno imamo 55 đaka, ukupno kadra imamo 36 za sada, imamo dosta radnika, evo tri radnice imamo na trudničkom odsustvu, hvala Bogu da je tako. Ovaj, ali mi se stvarno trudimo da svi, i imamo dosta kadra iz Banja Luke koji dolazi tu, znači po pitanju kadra stvarno mislimo da je kvalitetan kadar, da djeca imaju normalnu nastavu kao i svim ostalim školama, znači ne vidim ništa da je tu sporno. U telefonskom razgovoru direktorica osnovne škole na Sitnici Stojanka Dakić potvrdila nam je da će autobus danas biti u funkciji, te da će novi nastavnik iz matematike početi sa radom u ponedjeljak. Zahvalila se načelniku opštine Ribnik na podršci, te pozvala roditelje da se vrate svojim svakodnevnim obavezama, jer brigu za njihovu djecu u školi vode kvalitetno nastavno osoblje, koje će sve uraditi da propušteno bude i nadoknađeno. Osnovna škola na Sitnici, kojoj pripada i područno odjeljenje na Čađevici, broji 55 đaka, od kojih njih 39 koristi školski prevoz.